Primite se zemljane utrobe, šklopite kiše pod svjetovima, zašumite vjetri na svoje grobe i počast dajte vitezovima. Minutom tišine odajmo dužno poštovanje poginulim, umrlim i nestalim hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata. Neka im je vječna hvala i slava. Hvala i slava. Saša. Kako su razini Nazve Kovića i svoje cijele u području djelovanja provode drugi kritika. Uz razlog elektronička sredstva drugi kritika koristili iz Bekna sa resurgirali barima se stara u prvoj operaciji, kako bi se provjerila skorova sportacijska slika stavog područja operacije. Danas, u prosle i dana Hrvatske vojske, predstavljena sposobnost pružanja obještaje potpore besposobne. Uloženje upravo su povraćene su sposobnosti koje je središnje i nadzore praniče područje. Distribucija slika besposobne zakupovog sustava vodnice, vrši se u realnom vremenu prema kranicu, koju možete vidjeti na lijevom monitoru. Nakon što su besposobne zakupovne sustave izvršili izviđanje te prostori cilja i stavili pod nadzor, sljedeća faza operacije može započeti združenom vatrenom potporom. Pozivam natporušnika granima Dekavca koji će vam komentirati blisku zračnu potporu. Gospodine natporušniče, izvolite. Poštovani uzornici, i nas se hoćete vidjeti prikaz združene vatrene potpore od zraka i stopa, odnosno simulaciju bliske zračne potpore i potničkih patrija. Združena vatrena potpora omogućava relativno malim snagama dominaciju na protivnike, kojeg se može preciznim vatrama uništiti, onesposobiti, potisnuti ili ometati, ujedno omogućujući manevar prijateljskim snagama. Bliska zračna potpora je zračna akcija koja se provodi zrakoplovima protiv neprijateljskih ciljeva, uz neprijateljskih snaga, zahtjeva JPC-9, koji prijatelj na tome namijenjeni prvenstveno obuci pilota i u skrenak, JTEC je jedina osoba koja je odnosno kontrolirati završni manevar i opuštenim pomoćama zrakoplovne nakon. On je poveznica između zapovjednika na zemlji i pilota u zraku, a jednako tako obučen je za pozivanje topničnih patrijskih zadaća s tokom i mora. U ovom trenutku možete počuti dio radio komunikacije JTEC-a. S lijeve strane sada nam se približavaju desantni gumeni čamci za predništa specijalnih snaga koji će u koordinaciji s elementima na ratnom potporu zraka i kopna izvršiti ubacivanje. Thank you.
Rokaj! Pali rakete! Rokaj! Come on.
kakvi to helikopteri dolaze
Thank you.